A na mjestu sutrašnjeg prosvjeda je naša Ivana Franić. Ivana, očekuju li sindikalisti da će sutra napuniti glavni zagrebački trg? Pa sindikalisti naravno očekuju da će glavni zagrebački trg, Trg bana Jelačića, sutra biti pun. Najave su da će ovdje doći iz drugih krajeva Hrvatske 200 autobusa sindikalnih članova, nastavnika i svih onih koji im daju podršku. Zatim tu su ljudi iz Zagreba i okolice. O svemu više zna moj gost, predsjednik sindikata Preporod, gospodin Željko Stipić. Evo, najave su da bi trebalo biti 20.000 ljudi sutra na trgu. Mislite li da bi to moglo doći na onih 40.000 koliko ih je bilo u prosvjedu za kurikularnu reformu? Pa dobar večer. Kao prvo, ono što me ugodno iznenadilo, maknuli su kućice s trga, što znači da će sutra biti mjesta za sve one koji žele na trgu biti. Ja očekujem da će ovaj trg biti i pretjesan za sve one koji će sutra doći. Neće to biti samo naši članovi, bit će to i oni koji nisu članovi, koji su ostalo s nama bili u štrajku, bit će to, dakle, sigurno roditelji, bit će to zabrinuti građani, bit će tu i naših učenika, ukratko, dakle, bit će svi oni koji znaju da se sutra ovdje na trgu događa prava stvar. Sutra idete u 30. dan najprije cirkularnog, onda frontalnog štrajka. Premijer je rekao da je sve to orkestrirano. Kako vi gledate na to? Pa ne znam, mislim, već mi je teško komentirati izjave našeg premijera, jer svaka izjava našeg premijera prvo nas, dakle, ponizi, a onda nas dodatno motivira. On kao da nekako radi u prilog ovom u štrajku, jer povezivati nas bilo kakvim političkim grupacijama, povezivati nas nekakvom oporbom, povezivati nas sa nekakvim možda pretendentima na vlast, to je stvarno smiješno. Vaše kolege u petak su 4 sata razgovarale s predstavnicima vlade, danas sam čula da su bile telefonske konzultacije. Znate li što je ponuđeno? Pa ne znam. Dakle, ja ne znam ni što je u petak ponuđeno. Znam da danas nitko nije konzultirao sindikat Preporod. Uostalom, nas nisu ni pozvali na taj sastanak u petak. Ja ipak očekujem da je to bio konstruktivan sastanak i da smo se približili rješenju. Ali naravno, zadnju će reći naši članovi, zadnju će reći zaposlenici u školama, jer su svi sindikati obvezali. Ma kakva ponuda bila, ona ide na provjeru u škole. Što bi vas zadovoljilo? Nije bitno što bi nas zadovoljilo, je bitno što bi zadovoljilo 60.000 i više onih koji rade u školama. A oni, osobito nakon mjesec dana štrajka, sigurno, dakle, očekuju da se ispune oni zahtjevi koji su postavljeni i na početku. Znači, ne odustajete od svojih zahtjeva? Ma, taman posla. Dakle, ja sam siguran, dakle, da odustajanja nema, da se ide dalje, sve dok, eto, u nekoj sinergiji štrajka i prosvjeda ne dođemo do našeg konačnog cilja. Što će biti nakon sutrašnjeg dana? Što će biti u utorak? Premijer je rekao da očekuje da ovaj tjedan štrajk bude prekinut. Poslije ponedjeljka sigurno će biti utorak i poslije ponedjeljka sigurno će biti štrajk u utorak. A što će biti dalje, to će ovisiti o tome koliko će ozbiljno premijer shvatiti sve ovo što se događa i koliko će ta ponuda s kojom će se izaći pred sindikate biti ponuda koja će zadovoljiti naše članove i sve zaposlene u osnovnim i srednjim školama. Hvala vam. Mi ćemo naravno i sutra pratiti prosvjed koji će se održati na zagrebačkim ulicama i ovdje na Trgu bana Jelačića u 12 sati i 5 minuta. Bila je to Ivana Franić.